Na otvaranju stare Glinske ceste danas je s nama i Dražen Pejaković, jedan od zaslužnih za uvrštavanje ove ceste u plan Županijske uprave za ceste. Pa recite nam, Dražene, znamo da ste vi na skupštinama županije puno puta poticali to. Da li ste zadovoljni sada zbog toga? Hvala na pitanju, hvala udruzi Top.net Opuško na objektivnom radu, objektivnom izvještavanju, na trudu po terenu. Udruga koja prati sve događaje, koja zaslužuje puno veću podršku od svih jedinica koje prati. Što se tiče ceste, znači ove Ž3229, Gređani, znači Hrvatsko selo, znači koje povezuje Topusko i grad Glinu, krenulo je znači kao za sve ceste za koje sam kao vijećnik u mandatu u 2013. do 2017. To je bilo jedan od prioriteta zato jer u jednom smjeru skraćuje smjer, znači putovanje iz Gline za Topusku za 5 km, u dva smjera za 10 km. Znači još bivšu županicu, postoje video snimke i zapisnici koje sam postavljao pitanja da ta cesta uđe u plan gradnje. Znači u više navrata Mreža TV je isto objavila znači reportaže, hvala vam što ste to pratili. Znači u 3-4 navrata sam znači inzistirao dok sam bio vijećnik. Evo, hvala na pozivu, hvala vama, hvala načelniku općine. Evo, drago mi da je došlo do ovoga događaja. Ovo je događaj koji se čeka desetljećima, on jamči opstanak ljudi na ovim područjima. Nadam se da i povratak, nažalost koji su otišli u inozemstvo, koji nemaju stalni posao kao ni sam. Ali evo, moramo se boriti, moramo biti uporni, moramo biti hrabri, ustrajni. Evo, ovo je jedan veliki korak koji smo dugo čekali. Svi mi, sve generacije, željno smo to čekali. Evo, iskoristit ćemo priliku da Dražena pitamo nešto aktualno politički. Znamo da više nije u županijskoj skupštini, ali uskoro će biti u Glinskom vijeću, je li tako? Pa za šta ćete se zalagati? Nije da se miješamo u rad Gline i Glinskog vijeća, ali za šta ćete se zalagati u svom radu? Nastavak, hvala za, pa nastavak će biti isti tempo kao i u županijskoj skupštini. Znači poduzetništvo, infrastruktura, suradnja s Hrvatskim vodama oko čišćenja kanala, živica, poticaj za inovatore, poticaj za mlade poduzetnike, da nekako spriječimo odlazak mladih, da se taj sat rada koji se u Hrvatskoj mora još bolje platiti, da se nekako ljude motivira da ostanu, da se manje iskorištavaju ljudi na svim radnim mjestima, bez obzira na koje je to djelatnost bilo. Znači, nekako moramo se boriti, treba biti uporan, neće biti lako, ali moramo se boriti, znači da se ljude motivira da ostanu, da se jednostavno neke stvari isprave. Ali nažalost u našoj državi ljudi su razočarani zato što prvi glavni razlog je što su novci ukradeni, šteta je učinjena, a nitko nije kriv. To je glavni motiv zašto su ljudi razočarani, zašto ljudi odlaze van i nadam se da će se to ispraviti, iako pravda je kod nas jako spora, ali je dostižna. Ja to znam, uvjeren sam, ali je spora i zbog toga smo razočarani. Ali moramo biti optimisti na duži stazi.